Kolegice i kolege, gospodine potpredsjedniče, počet ću svoju raspravu sa 5 problema. Prvi problem. Kada se raspravljalo na Odboru za Ustav o prijedlogu odluke o raspisivanju referenduma dao sam izdvojeno mišljenje uz obrazloženje da se radi o prijedlogu odluke koja nije sukladna Ustavu. Zbog definicije da se pristupi promjeni Ustava, a ja sam smatrao da mora pisati da se promijeni Ustav. Drugo, 28. listopada ove godine Ustavni sud učinio je presedan i sa svojim upozorenjem reagirao na prijedlog pravnog akta koji je u proceduri u Saboru i upozorava Sabor da te odredbe odluke u stavku ili članku 1. i 3. nisu sukladne Ustavu. Treći problem. Nakon upozorenja Ustavnog suda predlagatelj nije usuglasio prijedlog odluke i mi danas raspravljamo i na odlučivanju imamo pravni akt za kojega Ustavni sud smatra da je protuustavan. To je drugi presedan kojega činimo u Hrvatskom saboru. Izlažemo se riziku da i nakon usvajanja odluke o raspisivanju referenduma, ako Ustavni sud ostane kod svog stajališta o protuustavnosti odredbe točke 1. i 3. poništi odluku o raspisivanju državnog referenduma. Ja ne tvrdim da će do toga doći, nego ponavljam da se izlažemo riziku poništenja odluke. Koja će posljedica biti eventualnog poništenja odluke? Suspenzija konkretnog referenduma. Ja ponovno apeliram na sve one koji u vladajućoj koaliciji odlučuju da shvate mogućnost rizika i suspenzije referenduma. Četvrti problem. Sve veći broj onih, i kolegica Kosor je sad o tome govorila, koji predlažu da se Sabor obrati Ustavnom sudu radi ocjene ustavnosti ponuđenog pitanja. Nismo li ušli u apsurd da jedno mišljenje Ustavnog suda imamo i ne poštujemo ga i tražimo drugo mišljenje za koje ne znamo da li ćemo ga poštivati kad ga dobijemo? Malo vjerujemo Ustavnom sudu, malo ne vjerujemo. Ja u ovom trenutku ne želim tvrditi da se moramo ili ne moramo, smijemo ili ne smijemo obraćati Ustavnom sudu i to zbog sljedećeg, 5. problema. U proteklih 48 sati iz javnih nastupa nekih kolega zastupnika vidljivo je da nije njima stalo do ocjene ustavnosti, nego dolaska do svojevrsnog moratorija o održavanju referenduma i manevra koje bi se na taj način mogao izvesti, a ne sama ocjena ustavnosti. To je moj strah na kojega ja imam pravo. I druga dilema, ako idemo s pretpostavke da se radi o pitanju koje nije ustavno, da li tada dovodimo u pitanje i ustavnost postojeće odredbe Obiteljskog zakona koja definira brak kao zajednicu muškarca i žene? Na to pitanje mi nitko nije odgovorio. I podržat ćemo zaključak da Sabor ide pred Ustavni sud s upitom o ustavnosti pitanja samo pod jednim uvjetom, da takav prijedlog zaključaka predlože svi klubovi vladajuće Kukuriku koalicije zajedno. Činjenice na koje želim upozoriti. 2010. izvršene su ustavne promjene u ovom Saboru kada je ukinuta klauzula o pravovaljanosti referenduma. Bez mog glasa. Ali tada osim toga su bile sporne i u prijeporu još dvije stvari članka tada 86, danas 87. To je broj potpisa i odredba o čemu se na referendumu ne bi trebalo odlučivati. I u proceduri do zadnjeg trenutka je bio amandman prvi koji je glasao da broj potpisa 10 se smanjuje na 5 i drugi
Ja ću ga pročitati. Referendum iz stavka 1., 2. i 3. ovog članka ne može se raspisati o prijedlozima kojima se umanjuju Ustavom utvrđena ljudska prava, temeljne slobode i ravnopravnost i zaštita prava nacionalnih manjina te prijedlozima koji se odnose na porezni sustav i državni proračun. Čak je i predsjednik Odbora za Ustav tadašnji rekao da će Odbor za Ustav prihvatiti amandmane. U zadnjem trenutku neposredno prije glasanja ovi amandmani povučeni su iz procedure i Sabor se o njima nije izjašnjavao. Da je tada Sabor prihvatio ovaj amandman da danas 90% dilema oko ovog referenduma ne bi imali. Ali u 10. mjesecu te iste 2010. Sabor je donio Ustavni zakon o provođenju ustavnih promjena u kojem je jasno precizirano da odredbe ustavnih promjena koje se ne mogu direktno primjenjivati posebnim zakonima treba regulirati u roku 6 mjeseci. Jedna takva klauzula odnosila se i na Zakon o referendumu. Činjenica druga, 7. veljače ove godine Hrvatski laburisti ponudili su i ovdje je Sabor o tome raspravljao ustavne promjene o broju potpisa koje treba za referendum i tom prigodom podsjetio sam na potrebu donošenja novog Zakona o referendumu i mogućnosti ako Sabor dozvoli u prvom koraku pristupanju ustavnim promjenama da tada možemo regulirati i područja o kojima se na referendumu ne bi moglo odlučivati, kao i izmijeniti redoslijed nadležnosti Ustavnog suda koji bi kod građanske inicijative bio na početku, a ne na kraju postupka. Dakle, to je bilo 7. veljače ove godine, a 8. veljače ove godine 76 zastupnika Hrvatskog sabora odbilo je tu mogućnost da u veljači i ožujku pravni okvir referenduma definiramo sa što manje sporova. Meni je žao što je tad taj prijedlog bio okarakteriziran kao populizam i demagogija. Danas ti isti svjesni činjenice plaćanje visokog troška školovanja, izostanka referendumskog iskustva u Republici Hrvatskoj, vodimo svjetonazorske prijepore i sukobe zanemarujući pritom interes građana. Prisega koju smo dali glasi da ćemo poštivati Ustav Republike Hrvatske. To svakog zastupnika traži da brani pravo na referendum građanima i onda kada se ne slaže s prijedlogom ili pitanjem. Sve one koji se boje ovakve odredbe u Ustavu, a ja doista smatram da odredba o braku u Ustavu ne treba biti jer ju imamo u zakonu. I ono u pravnom smislu ostvarivanja prava brakovima neće značiti ništa. Ali tko nas u Saboru priječi da u toku ovih postupaka promjena Ustava, ako ovaj referendum prođe, unesemo i odredbu i definiciju pojma izvanbračne zajednice i istospolne zajednice. Pa su svi ravnopravni. Kako će ona glasiti ili kako bi ona mogle glasiti, sasvim svejedno. Ali tada se pitanje diskriminacije bilo koje manjine od strane većine rješava ustavnim formulacijama. I to je pravo Hrvatskog sabora. I takvim pristupom u potpunosti bi poštivali i odluku referenduma. Ova tema je podijelila hrvatsko društvo i razvio se strah od nametanja. Ali 3.750.000 punoljetnih građana po Ustavu ima pravo odlučivati. I umjesto prizivanja bilo kakvog straha od nametanja,
treba imati samo hrabrosti i volje izaći na referendum i ništa više od toga. To jednu nedjelju malo komoditeta smanjiti, malo ranije možda ustati i otići na referendum i time dokazati spremnost preuzimanja odgovornosti, donašanja političkih odluka i od strane građana. Sve prijepore tim glasom, pristupanjem referendumu i odlučivanjem rješavaju građani. I da budem potpuno jasan, svaki manevar počinjen od bilo koje strane, bilo čije strane, koji bi doveo do opstrukcije referenduma, dovest će za posljedicu da Hrvatski laburisti u Saboru neće podržati nikakve ustavne promjene. Ponavljam, nikakve. Tko god da pokušava minirati građanski referendum, to mora znati. Iako se pitanjem o sadržaju Ustava ne slažemo, do kraja ćemo braniti pravo građana da imaju takav referendum. Apeliram na predsjednika Odbora za Ustav da iskoristi sutrašnju sjednicu, dopuni dnevni red i usuglasi prijedlog odluke sa upozorenjem Ustavnog suda i time otkloni opasnost koja prijeti da odluka bude poništena od strane Ustavnog suda ili da bude nova točka prijepora. Nemojmo se igrati. Na referendum će izaći veliki broj građana. Svaka nedoumica koja bi ostala, svaka mogućnost i u naznakama da ta odluka neće biti takva kakva oni odluče, nije dobra poruka. I svaku sumnju moramo otkloniti. To je naša obaveza. Ako se dakle pozivamo na čuvara Ustava, a to je Ustavni sud, on nam je dao jasnu uputu što moramo napraviti. I završavam sljedeće. Nisam o tome mislio govoriti, ali prečesto je bilo spominjano. Ustavni sud je jednom iskoristio svoje pravo i suspendirao volju građana kada su radnici tražili referendum o Zakonu o radu. Koji su sve bili motivi onima koji su potpisivali onda i danas? Koliko su razumjeli temu i pitanje, nije bitno. Ali nije osnov suspenzije tadašnjeg referenduma bio sama činjenica da je Vlada povukla prijedlog Zakona o radu. Pročitajte pažljivo Zakon o referendumu. U njemu izrijekom stoji odredba da odluka donijeta na referendumu na zahtjev građana nema rok valjanosti, ona je trajna i da se može izmijeniti samo na novom referendumu. A Ustavni sud u obrazloženju tadašnje odluke dao je dva, po meni, sporna argumenta koja ja poštujem, iako se s njima ne slažem. Da je osnov za referendum nestao u trenutku povlačenja zakona, da je time zapravo ispunjena svrha referenduma jer zakona nema i da u roku od godinu dana prijedlog koji bi bio suprotan referendumskog pitanja se ne smije predložiti. U roku godinu dana. A odluka na referendumu da je održan ne bi vrijedila godinu dana, nego trajno, a mogla se opozvati samo novim referendumom. To je vrijednost koja danas u Zakonu o referendumu imamo zapisano. I to je razlika između referenduma kojega raspisuju tijela lokalne samouprave, regionalne samouprave, Sabor. I zbog toga sam oprezan, rezerviran u trenucima kada postoje postupovne mogućnosti da čak i nakon referenduma dođemo u ovu dvoranu i sporimo se kako rezultate referenduma primijeniti. Stav kluba Hrvatskih laburista u glasanju ovisit će i u konačnoj odluci Odbora za Ustav o sadržaju odluke i eventualnom prijedlogu svih klubova Kukuriku koalicije o obraćanju Ustavnom sudu. Hvala. Imamo nekoliko replika. Prvi se javio kolega Vladimir Šeks. Izvolite.
Hvala lijepa. Da, kolega Lesar, na toj sjednici Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav 23. listopada vi ste upozorili i prilikom glasovanja ste izdvojili svoje mišljenje da je u nacrtu odluke da je protuustavna. Ja sam na to isto upozorio, a u zapisniku koji nažalost i u prijedlogu odluke koji kolega Grbin nije u cijelosti integralno pročitao stoji da je bilo jedno izdvojeno mišljenje, to je bilo moje, a ne navodi se koga. I navodi se vaše izdvojeno mišljenje sa oznakom da ste vi iznijeli to mišljenje i upozorili na protuustavnost. Vi sada pledirate zato da na predsjednika odbora da povuče taj dio iz prijedloga odluke koja je glasila u kojoj mi sada raspravljamo, protuustavnoj, gdje mi sada raspravljamo dakle da će se na referendumu donijeti odluka o pristupanju promjeni Ustava. Pa ja pozivam isto i predsjednika odbora da konačno definitivno kaže kroz rasprave on iznosi stajalište da prihvaća upozorenje Ustavnog suda, pa neka sada konačno kaže pa će se izbjeći sav taj rizik oko toga da Ustavni sud proglasi neustavnim raspisani referendum, budući raspisani referendum, neka jasno i glasno kaže da prihvaćaju odluku Ustavnog suda, odnosno upozorenje i da povlače taj dio da se pristupi promjeni Ustava, da je to sadržaj referendumskog pitanja. Klub HDZ-a će podnijeti amandman, u pripremi amandman na tu temu, a ja molim da predsjednik Odbora za Ustav, gospodin Peđa Grbin, konačno neopozivo definitivno kaže da se povlači taj dio iz prijedloga odluke koji ste nam predali na Odboru za Ustav. Kolega Lesar, izvolite. Kolega Šeks, u pravu ste. Rekao sam da smo u situaciji presedana. Raspravljamo i odlučivamo u odluci za koju Ustavni sud upozorava da nije sukladno Ustavu. Ako glasamo za takav prijedlog odluke, dovedeni smo u situaciju da glasamo protiv stava Ustavnog suda koji upozorava na protuustavnost. Ako glasamo protiv, neko nas može optužiti da glasamo protiv referenduma. I kako iz ovoga izaći nego tako da ponovno na Odboru za Ustav kao predlagatelj odluke razmotrimo stanovište Ustavnog suda i tekst odluke suglasimo sa Ustavom. I zato je bitno da ove stvari rješavamo danas ovdje u Saboru kako nakon odluke o raspisivanju referenduma ne bi ostale barem pravne dvojbe. Ideološke, svjetonazorske će ostati, to se ne može izbjeći, ali naša je odgovornost da ne ostane ni jedna pravna dvojba nakon što odluku usuglasimo. Tako doživljavam obavezu, zadaću saborskih zastupnika. Hvala. Jadranka Kosor, izvolite. Hvala lijepa. Kolega Lesar, vi opetovano s pravom podsjećate na prisegu koju smo mi kao zastupnici i zastupnice u Hrvatskome saboru dali da ćemo dakako prije svega poštivati Ustav i djelatno u svome radu provoditi ono što nam Ustav nalaže. Pa tako onda i članak 62. Ustava koji kaže obitelj je pod posebnom zaštitom države, brak i pravni odnosi u braku, izvanbračnoj zajednici i obitelji uređuju se zakonom, što znači da kad se Ustav i ako se Ustav na referendumu promijeni onda ćemo morati obratiti pozornost i na članak 62. Ali isto tako da moramo dosljedno provoditi i ono što, odnosno živjeti ono što su najveće vrednote Ustava, pa posebno evo upozoravam na članak 3. i o slobodi, jednakosti i nacionalnoj ravnopravnosti, ali i među ostalim i višestranački sustav. Znači to je nešto što Ustav jasno propisuje u članku 3. Kako se ne bi jednoga dana dogodilo da nekom padne na pamet primjerice da udari na to što piše u članku 3. Višestranački sustav, i to je moguće i sve je moguće. Hvala. Odgovor kolega Lesar, izvolite. Meni je drago da je sazrela politička svijest
da u Ustavu moramo definirati i to dobro iznijansirati sve odredbe, ali i u pratećim zakonima kako bi doista učinili Ustav takvim da onemogući krive odluke. I želim vjerovati da će atmosfera prilikom rasprave o ustavnim promjenama i pisanju prijedloga biti lišena svjetonazorskih sukoba, barem tada nakon svih tih iskustva koje prolazimo ovih dana.